U mjestu Bučići kod Novoga Travnika snimili smo prvi bunar u kući. Obično su se bunari kopali izvan kući, međutim u obitelji Ivice Džambasa bunar je iskopan u nekadašnjoj automehaničarskoj radionici koja se nalazi u prizemlju kući. Voda je odlične kvalitete. Kako je došlo do kopanja bunara u prizemlju kući? U ovoj garaži je bila, dakle, je bio kanal za automehaničare koji se preko cijele godine punio vodom do samog vrha, dakle do ploče. I jedne su prilike ovdje tata i tetak i stric došli na ideju da kopaju bunar baš na ovome mjestu. Oni su dakle tu razmišljali par dana i odlučili se između Božića i Nove godine poslije blagdana, nisu imali posla i odlučili se na ručno kopanje bunara. Krenuli su baš sa ovoga mjesta gdje se ja nalazim i jedno mjesec i pol dana su kopali 9 metara dubine sa 1,20-1,30 širine i došli su dakle do te granice i dalje više nisu kopali jer se punio bunar do 8 metara, dakle vode je bilo, tako da ispod mene se nalazi 8 kubika pitke zdrave vode. A možete li pokazati, barem da vidimo kako... Evo, kao što vidite, ovo je malo pokriveno ovdje da se ne praši. Sad ćete vidjeti kako to izgleda bunar u kući. Ja ću to malo ovako. Ja mislim da je ovo neviđeno. A upravo sam htio pitati, vi pravi bunare isto, a vi u kući, jel? Evo, kao što vidite, sve je to zaštićeno, lijepo. I izolirano. Kulturno, fino, ja ću malo paziti da ne bi upao. I evo, došli smo do naše vode, do bunara, koji je sad evo, negdje na pola, jedno 4 metra dubine vode ima. Urađen je hidrofor, cijevima je dovedena voda u kuću i kad nestane ove vode izvorske, jednostavno upalite bunar i tu smo. Voda iz bunara, čujete pumpu kako radi. Evo vidite, čista voda, pitka. Za jednu, dvije obiteljske kuće da tokom ljeta kad su suše, kad nema kiša, da može se normalno opskrbljivati. A je li bio problem iskopati toliki bunar, 9 metara ipak nije malo? Pa ovdje što se tiče situacije sa zemljom, škrilja, tako da ovaj nije bilo ni odrona, nije bilo ni dakle, sve se ručno kopalo, ovaj, i kantama je se zemlja vadila odozdo. To je bilo jako zanimljiv proces. Tijekom zime, kad nema posla, kad ništa se ne radi vani, oni su kopali ovdje bunar. Evo vidite, kasnije su to na proljeće, sve lijepo cijevima betonirali, okolo je urađena kamena izolacija radi pročišćavanja. Voda se svake godine dva puta nosi na analizu u Travnik. Za sad, hvala Bogu, sve je u najboljem redu. Možemo reći da je zadnja dva mjeseca nije bilo kiša, pa je ovaj i bunar nije napunjen do vrha, ali evo, 3-4 kubika i ono se stalno nadosipa, tako da za kućne potrebe mislim da je dovoljno. Znači nije nikad presušio? Nikad nije presušio. Ovaj bunar je specifičan što se nalazi unutar kući. Evo, ovo još niste vidjeli. Da, obično ga prave izvan kuće u dvorištu. Tako je. Ovaj, jedan drugi bunar ima ovdje gore 20 metara poviš. Vani ima jedan drugi bunar, ali se on trenutno ne koristi zbog situacije sa ovim, jer je voda zdrava i pitka, tako da nema potrebe. To vratiti sve fino na svoje mjesto. Ovako. Op. Ovo je malo poteško. A evo, potrebno ćemo se. Da sve legne na svoje mjesto. Kao da ništa nema ovdje.
E, u slučaju, ne daje Bože da neko stane, ne može sad propast. Evo, kao što vidite, pa zadnjih dana iskopali smo i ovaj jedan kanal u koji će biti položene cijevi za vodu do ove nove kuće, dakle da se obe kuće obiteljske mogu koristiti u slučaju nestanka izvorske vode, da se može koristiti voda iz bunara. S kuće na mjestu gdje se nalazi bunar koji je iskopan, pa ja mislim 1980. godine, da je to bio jedan od prvih bunara u selu u Bučićima. On je se prestao koristiti prije 10-15 godina, kad su dakle kroz selo prošle izvorske vode, kad je što se tiče dovoda vode urađeno sve sistematski, tako da ovaj nije bilo potrebe za korištenjem ovog bunara ovdje. A što se tiče vode i kvalitete, i ovaj bunar je također pitka voda, zdrava voda, sve je nošeno na analizu, tako da u slučaju ne daj Bože nečega, uvijek imamo alternativu. To je da su mnogi bunari zatrpani nakon što su prošli ti lokalni vodovodi. Je li to slučaj i u Bučićima? Evo, da vam bude iskren, vi kao što vidite ovdje ne možete ni primijetiti da se nalazi bunar, ali on je dole ispod zemlje, on je ovdje nije betoniran okolo, ovdje dakle kameni, okolo zidani kamen, pokojni Dido je to radio davno i dalje je u funkciji ovaj bunar. Samo evo, dakle, treba se otkopati gornji dio zemlje, gornji sloj, i slobodno se može koristiti.